Vrijednost lepoglavske čipke odnedavno je prepoznata i od strane UNESCO-a koji je ovaj fenomen uvrstio na svoj prestižni popis nematerijalne kulturne baštine. Kako bi zaštitili i očuvali vrijednost čipke, umijeće njezine izrade te prenijeli na mlađe generacije, lepoglavske gradske vlasti već duži niz godina imaju u planu realizirati jedinstven projekt Eko-muzej čipke i čipkarstva. S ciljem pronalaženja oblika kako će budući muzej izgledati i koji će biti formalni oblik upravljanja, održana je prva od niza radionica na ovu temu koja će trajati sve do veljače sljedeće godine. Radionicu su održale Tihana Petrović-Leš, stručnjakinja u području čipke, i Dragana Lucija Ratković, konzultantica koja je sudjelovala u projektu Eko-muzej Kuća o batini u Rovinju. Rovinjski Eko-muzej tako je poslužio kao primjer, odnosno kao smjernica za daljnji rad 20 ljudi uključenih u projekt Eko-muzeja čipke i čipkarstva. Na radionici je istaknuto kako se Eko-muzej bavi prvenstveno lokalnom zajednicom, kojoj mora biti namijenjen, stoga je potrebno u njega uključiti i lokalno stanovništvo. Budući da su ljudi pravi vlasnici njihove kulture, uloga Eko-muzeja je da lokalna zajednica izlaganjem svoje lokalne kulturne baštine zadrži svoj identitet. U sklopu radionice održana je rasprava o temeljnim postavkama ekomuzeologije i načelima Eko-muzeja čipke i čipkarstva.